Ko je bolji, Haaland ili Messi? Ademi Ristovski sabotirali reprezentaciju. Je li Tonija Teklić najbolji veznjak HNL-a? Modrićev dres prodan za 8000 eura. Trener Rijeke kaže ovo još nisam doživio i vjerojatno još ponešto bit će teme našeg današnjeg videa, pa razvalite taj like lažovi i ostanite sami. Primijetili ste da jučer nismo radili pregled HNL-a jer nisam uspio pogledati niti jednu utakmicu, nažalost, eto, bio sam u Lici. Ako ste pogledali jučerašnji video, onda i znate kako izgledao moj vikend, pa ćemo se zato okrenuti nekim drugim temama koje inače i ne komentiramo, a meni osobno su recimo dosta zanimljive, pa nadam se da će biti vama. Znači, prvo pitanje, tko je bolji, Haaland ili Messi? Odlična tema za clickbait, pa neće me ni čuditi ako Zeus to stavi u thumbnail ili u naslov videa, ali uspoređivati ova dva igrača mislim da je poprilično besmisleno. Već sam par puta u videima rekao da Haaland je naravno izvrstan napadač, ali mislim da se ne može uspoređivati ni s Messijem, ni s Ronaldom, a da ne pričamo još o nekim starijim igračima koji su nekad bili ono u samom vrhu. A nakon ovog derbija City-a i United-a, gdje se dogodio opet Sex in the City, što bi rekli, gdje je United primio 6 komada, u razgovoru nakon derbija novinar je upitao Pepa Guardiolu je li situacija s Haalandom ista kao kad je vodio Lionela Messija, za kojeg se znalo da će zabiti svaku utakmicu. Bivši trener Barcelone objasnio je u odgovoru ključnu razliku između ta dva igrača. Kaže, postoji razlika. Erling treba su igrače da ovo sve ostvari i u tome je nevjerojatan. Messi s druge strane je sve to mogao sam. I to je to. Hvala Pepu Guardioli jer jednostavno je po meni sve objasnio. Znači, možemo mi sad tu bacat brojke gdje je Haaland neusporedivo momentalno bolji od Messija. Zabio već koliko 14 golova ove sezone u Premier Ligi. Messi je zabio samo 5. U Francuskoj sigurno da je ovaj strojčina za zabijanje golova. Ali hoću reći, mene osobno taj njegov nogomet nimalo ne veseli. Ne uživam u njemu. Znači, rađe bi pogledao jedan Messijev gol nego 10 Haalandovih golova. A da ne pričamo, ne znam, o potezima nekih igrača koje Haaland po meni uopće nema. Znači, on je baš ono sirova snaga. Sve što radi je istrenirao. Ne znam, eto, vjerojatno se mnogi neće složiti sa mnom, ali ja u tome uopće ne uživam gledajući utakmicu. Opet kažem, to ne znači da on ne valja, jer da ne valja ne bi ni zabio toliko golova, nego se tu radi o ukusu. Moj ukus je malo drugačiji, a kakav je vaš, pišite mi u komentarima. Koga bi sad rađe gledali sljedećih 10 godina? Jednog Messija da tek počinje karijeru ili jednog Haalanda? Ja osobno sigurno Messija, ili nebitan je Messi, Cristiana Ronaldo, Benzemu, Lewandowskog, Harrya Kanea na primjer. A što vi mislite o svemu, pišite mi naravno u komentarima. Idemo dalje, kaže, Ademi i Ristovski sabotirali reprezentaciju Makedonije, pod navodnicima naravno, sa upitnicima jer nitko tu ništa ne tvrdi. Ali zanimljivo je objašnjenje koje se pojavilo u medijima. Znači, ono kad je bila Liga nacija, baš sam gledao onak početni sastav Makedonije, gledam, nema Ademija, nema Ristovskog i pitan se zašto, jer znam da su bili, pa ajmo reći, zdravi, možda jesu bili malo umorni od napornog ritma kojeg je imao Dinamo, ali nisam vidio razlog da bar ne budu na klupi Makedonije. E, onda se pojavio članak gdje piše da su ova dva Dinamovca okrenuli leđa savezu zbog izbacivanja njihovog prijatelja Gorana Pandeva. Piše da su jedan dan prije okupljanja makedonske reprezentacije Ristovski je prijavio ozljedu tetive koljena, a Demi je otkazao zbog problema s leđima, iako je uoči reprezentativne stanke izjavio da je sretan što su svi zdravi i nada se da će se vratiti takvi u nastavak prvenstva, što je trebalo znači da idu igrati za reprezentaciju. Dalje kaže, kao vjerojatni razlog navodi se to da su neigranjem stali na stranu bivšeg suigrača i velikog prijatelja Gorana Pandeva. On se nalazi u sukobu s čelnicima makedonskog nogometa, a toga je navodno nagnalo da ubrza odluku o kraju karijere koju je donio prije 2 tjedna. Ademi i Ristovski su jasno odabrali stranu, piše Sport 1. Sad, što je tu istina, tko zna, možda čak i nema puno istine u tome, možda su jednostavno obojica dobili odmor, jer kad pogledamo grupu Lige nacije u kojoj je igrala Makedonija, da, pričali smo o tome, podbacili su. Međutim, pošto nije bilo opasnosti od ispadanja, jer Gibraltar je i onako se znala unaprijed, možemo reći da će ispasti rang niže, možda su jednostavno obojica pošteđeni, pa ni ne treba stvarati neku veliku dramu.
Jako zanimljivo razmišljanje iznio je Mario Carević prije dva dana kada je izjavio sljedeće. Kaže, Teklić je dijete Hajduka i iznimno talentirani igrač. Činjenica je da nije dobio neku preveliku šansu u Hajduku, ali tad su bila takva vremena. Moramo biti iskreni, neki igrači i sazriju malo kasnije, tako da ne bi tu trebalo nikog osuđivati i govoriti tko je kriv što on nije dolje, ali u ovom trenutku je Teklić za mene najbolji vezni igrač HNL-a. Znači, ako pogledamo brojke Tonija Teklića, u ovoj sezoni zabio je 4 gola, imao jednu asistenciju, ako se prisjetimo njegovih igara, igra vrlo atraktivno i možemo se složiti da je osvježenje za HNL da je jedan od najvažnijih igrača Varaždina, međutim, ja se baš ne bih tu složio sa Carevićem, jer igrati u Varaždinu ili igrati u Hajduku ne može biti ista stvar. Prije svega pritisak je puno manji, što opet imamo primjer recimo Ljubičića koji je otišao na posudbu i igrao u Varaždin, a ako me pamćenje dobro služi, pustili su ga besplatno, ne znam da li ima u ugovoru nekakva klauzula po kojoj bi od sljedećeg transfera Hajduk dobio neku pinku, mislim da nema, ali nisam 100% siguran. Tako da jedina greška koju vidim je baš ta što su ga se preolako riješili, a s druge strane mislim da je bilo logično da se na njega ne računa jer ne možeš imati previše mladih i nedokazanih igrača u momčadi ako se želiš boriti za naslov prvaka. Eto imamo dobar primjer Rijeke koja je na kraju prošle sezone razmontirala kompletnu momčad, pričalo se o nekakvim vizijama da će se s mladima ići u HNL, da će se raditi totalna rekonstrukcija momčadi, pa smo vidjeli kako je završilo. Rijeka je, ako se ne varam, na zadnjem mjestu sa 6 bodova i ima ogromne probleme. Tako da nije Tonio Teklić prvi igrač Hajduka koji je otišao pa onda počeo sazrijevati u nekim drugim sredinama, međutim da je baš sad najbolji igrač HNL-a, kako tvrdi Mario Carević, s tim se jednostavno ne mogu složiti. Atraktivan je, stvarno ga volim gledat, ali moramo biti iskreni, dečko je ogroman potrošač lopti, znači u prosjeku on gubi 20,9 posjeda po utakmici. Znači to si možeš dozvoliti u jednom Varaždinu kad si ti glavna figura, kad si ti igrač oko kojeg, ajmo reći, se sve vrti, pa ja bih rekao najviše se vrti oko njega i oko Šege i to je sasvim ok, ali sad kad bi on došao u Hajduk i kad bi gubio 20 lopti po utakmici, normalno da bi bilo velikih kritika navijača, dobro, možda ne bi gubio 20 po utakmici zato jer bi imao i kvalitetnije suigrače oko sebe, bilo bi to manje, ali svejedno ne možemo zaključivati da su ove njegove igre u Varaždinu nekakav dokaz da je on jedan od najboljih veznih igrača lige. To tek treba dokazati sljedećim transferom, kada će preći u neki pod navodnicima ozbiljniji klub, klub koji će težiti borbi za Europu i gdje će se od njega očekivati slična statistika kakvu ima sada, ali i kontinuitet, znači bez velikih oscilacija u formi. Zanimljivo je da je Tonio Teklić izjavio da ako bi već i postojalo zanimanje nekih klubova, da bi Dinamo bio zadnji o kojem bi on razmišljao, tako da eto, svi koji su možda mislili sad će ga kupi Dinamo, najvjerojatnije od toga ništa biti neće. Sljedeća zanimljivost nam kaže, Modrićev dres nakon utakmice Hrvatske protiv Danske na Maksimiru prodan je za 8000 eura. Znači, nakon te tekme, svi hrvatski reprezentativci koji su bili u zapisniku te utakmice proslijedili su potpisane dresove na online aukciju organiziranoj za zakladu Vatreno srce i prikupili su čak 31.919 eura. Kaže, početna cijena svakog dresa iznosila je 89 eura, a najveću uvjerljivo dostigao dres Luke Modrića s već spomenutih 8000, slijedi dres Ivana Perišića sa 2400, Mateja Kovačića 1700, Guardiola 1700, Lovre Majera 1600 i tako dalje da ne nabrajam. A vjerojatno svi znate da zakladu Vatreno srce su osnovali i vode hrvatski reprezentativci i izbornici, a njome već godinama pomažu djeci mladima poput donacija sredstava klinici za dječje bolesti i akciji Korak u život. I sad dolazimo do teme gdje ću ja onako slavodobitno uzviknut, e, jesam vam rekao, kaže trener Rijeke Kozmi na konferenciji za medije bio je očekivano nezadovoljan, zašto? Zato jer je Rijeka izgubila od Hajduka, pa u najkraćim mogućim crtama izjavio sljedeće, kaže, nogomet je 1000 situacija, a najvažnije je zabiti gol. Nisam doživio da u 4 utakmice moja momčad ne zabije niti jedan gol. Šta smo rekli u prošlim videima, u prošlim tjednima, jer smo govorili o tome da Dragan Tadić da je bez veze dobio otkaz, da Kozmi neće napraviti ništa na brzinu, nego da će mu, kao i Tadiću, da je ostao, treba će mu još par mjeseci, i da Rijeka ima ogroman problem s napadačima,
Haris Vučkić, koji je po meni jedini pravi centarfor na kojeg bi Rijeka mogla računati, opet nije bio prvih 11, a zanimljivo nije bio niti na klupi, a još zanimljivije je to kad pogledamo popis ozlijeđenih igrača ili suspendiranih, nema Harisa Vučkića. Što nam to govori? Naravno da ne možemo ništa tvrditi, da me se ne bi krivo shvatilo, ali miriši na to da je došlo do neke problematike između Vučkića i uprave kluba, pa mi sve nekako miriši da je Vučkić otpisan. Slušaj sad dalje što kaže Kozmi. Ponavljam ono što sam rekao uoči Hajduka. Rijeka nije mrtva, samo je ranjena. Do kraja studenog ćemo patiti, a poslije toga će se puno toga promijeniti. Isti će biti samo dresovi, ali lica će biti nova. Eto, sad opet mogu reći, jesam vam rekao, znači do kraja studenog sam trener Rijeke ne očekuje ništa, ništa spektakularno, tek onda, znači to su ta 2-3 mjeseca koja da je Tadić dobio, vjerojatno bi rezultat bio isti, Rijeka će se dići, Rijeka ima kvalitetu, ima sad problema sa ozljedama, ali svejedno treba igračima vremena da se uigraju i kažem da je ostao Tadić. On je bez problema mogao to također izgurat kao što će to napraviti ovaj trener Kozmi koji je došao, nije poznao niti jednog igrača, a Tadić je sa polovicu tih igrača Klinaca vodio prošle sezone u Dragovoljcu. Tako da ono, po meni za onu rasprodaju koju smo svjedočili na ljeto na Rujevici, ovo je bila, ova promjena trenera Tadića je bila još jedna velika greška uprave. A sad kako će to sve i završiti, vidjet ćemo naravno u bližoj budućnosti, pa ćemo moći onda donijeti neki konačan sud o Miškovićevoj novoj politici u Rijeci. Loksa je jučer na Twitteru objavila zanimljiv status, kaže loading, nakon 15 godina netko se vraća u Lokomotivu. Pošto je to bilo jučer, a gore piše da će sutra taj igrač biti objavljen, možda u ovom trenutku dok budete gledali video to bude i stara vijest, ali pretpostavljamo da se radi o tome Čaku koji je iz Rijeke prošle zime otišao na posudbu ciparski Pafos, a onda kad se vratio istekao mu ugovor s Riječanima i postao je slobodan igrač, pa čini se da će on danas postati novi stari član Lokomotive. Lokomotiva je u problemima baš kao Gorica i Rijeka, znači te tri ekipe drže začelje tablice HNL-a. Lokomotiva je u zadnjih 7 susreta upisala čak 6 poraza, uspjela je pobijediti samo Istru. I sad bi opet mogu reći, jesam vam rekao dok je dosta ljudi komentiralo kako Lokomotiva igra dobro, ja sam rekao da će imati problema jer prodali su nekoliko igrača, Malikača, Venda se ozlijedio i nije to ista priča kao što je bila prošle sezone recimo, a sad koliko će njima tome čak pomoći, mislim ne znam ni gdje ga namjeravaju gurati na desnog beka, imaju Cipetića, mislim da to baš nema smisla, jednako će se mijenjati formacija u 3-5-2, ako će biti nekakvog mijenja, pa može tome čak kao i Pivarić, može odigrati desno krilo, ali tu isto imaju Aliua, tako da mi ova priča nije baš previše jasna, možda će on biti samo igrač za rotaciju, ali dobro, od viška glava ne boli, ja bih rekao da neće Lokomotiva imati ove sezone borbu za opstanak, ipak imaju dovoljno kvalitete da ne bi zapali, sad kad pogledamo tablicu od svih ovih ekipa, meni je i dalje Šibenik nekako najveći kandidat za ispadanje ove sezone. Šibenik je promijenio trenera, došao je Mario Cvitanović, ko što sam rekao, nažalost nisam uspio pogledati njegovu prvu utakmicu protiv Gorice, ali eto izgleda da je nastavio tamo gdje je stao trener Čanadi, znači Šibenik u zadnjih 8 utakmica ima 7 neriješenih, izgubili su samo Dinama, a o tom praktički pričamo cijelo vrijeme da Šibenik igra bunkerčine i marljivo skuplja bodove, što je ok za sada, a sad kroz neko duže vremensko razdoblje bojim se da to neće biti dobro. I možemo još samo za kraj čestitati rođendan Zla, neki od golova koje je postigao su najljepši ikad viđeni na nogometnim travnjacima, s time se definitivno možemo složiti. I šta smo drugo mogli očekivati od Zlatana nego da on sam sebi čestita rođendan, a usput se pohvalio na društvenim mrežama fotografijom unikatnog modela Ferrarija koji je sam sebi poklonio. Ne znam šta vi mislite o ovome, ali ja bih samo rekao, možeš ti pobjeći sa Balkana, ali Balkan ne može pobjeći s tebe, žestoko fleksanje Zlatana na društvenim mrežama, ali dobro, ko zna da li bi mi bili drugačiji da imamo toliko love ko on, možda bi bili još i gori od njega, tako da svejedno, sretan mu rođendan. Nadamo se da će odigrati još koju utakmicu za Milan, pošto je već dosta dugo ozlijeđen. I to bi bilo to lažovi za naše današnje druženje. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Sutra se vidimo u najavi utakmice Red Bull Salzburg Dinamo. Pa do tada uživajte mi u ostatku dana i lijep pozdrav svima. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom.
ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hoće, imamo ja ćemo sve platiti.